Mladi su naša budućnost. Mladi su resurs za bolje sutra. No mladi su i sadašnjost. Mi želimo bolje društvo već danas. Mi gradimo takvo društvo. Postižemo zapažene uspjehe u znanosti i tehnologiji, kulturi i sportu. Društveno smo angažirani, volontiramo, aktivni smo u raznim organizacijama civilnog društva i u zajednici u kojoj živimo. Želimo građanski odgoj i obrazovanje, jer želimo biti odgovorne i aktivne građanke i građane. Trebamo i medijsko obrazovanje. Želimo znati kritički analizirati informacije i njihove izvore, ali i javno izraziti svoje mišljenje. Želimo da nas se čuje. Zajedno možemo u zajednicu uključiti i one mlade koji su u riziku od društvene isključenosti. Svima nam treba društvena solidarnost i sigurnost. Gradimo bolje društvo zajedno. Međunarodni dan mladih, 12. kolovoza. Pozivamo vas da podijelite informacije, fotografije i video materijale o društvenom angažmanu mladih putem društvenih mreža ili na e-mail gong@gong.hr uz poruku #mladi za bolje.